Nastavljamo s našim duhovnim vježbama, evo nas u trećem korizmenome tjednu, koji nosi naslov Veliko čišćenje. Od ove treće korizmene nedjelje, korizmena liturgija nudi za svaku godinu lekcionara jedan određeni itinerarij. U ovoj liturgijskoj godini B 3 čitanja iz Ivanova evanđelja odvešće nas do proslave Uskrsa. Ove nedjelje vidjet ćemo Isusa kako čisti hram, prekrasna slika onoga što nam ova korizma može biti. Istodobno nastavljamo putovanje kroz odaje zamka duše. Treće nas odaje pozivaju na poniznost, odnosno na besplatnost u našem odnosu i prema Bogu i prema bližnjima. Iz Evanđelja po Ivanu. Blizu bijaše židovska pasha, stoga Isus uziđe u Jeruzalem. U hramu nađe prodavače volova, ovaca i golubova i mjenjače gdje sjede. I načini bič od užeta, te ih sve istjera iz hrama zajedno s ovcama i volovima. Mjenjačima rasu novac i stolove isprevrta, a prodavačima golubova reče: nosite to odavde i ne činite od kuće oca mojega kuću trgovačku. Prisjetiše se njegovi učenici da je pisano: izjeda me revnost za dom tvoj. Na to se umiješaju Židovi i upitaju ga: koje nam znamenje možeš pokazati da to smiješ činiti? Odgovori im Isus: razvalite ovaj hram i ja ću ga u 3 dana podići. Rekoše mu na to Židovi: 46 godina gradio se ovaj hram, a ti da ćeš ga u 3 dana podići? No on je govorio o hramu svoga tijela. Pošto uskrsnu od mrtvih, prisjetiše se njegovi učenici da je to htio reći, te povjerovaše pismu i besjedi koju Isus reče. Dok je boravio u Jeruzalemu o blagdanu Pashe, mnogi povjerovaše u njegovo ime, promatrajući znamenja koja je činio. No sam se Isus njima nije povjeravao, jer ih je sve dobro poznavao i nije trebalo da mu tko daje svjedočanstvo o čovjeku. Ta sam je dobro znao što je u čovjeku. Isus čisti hram tjerajući trgovce, životinje, mjenjače novca. Slično tome korizma može biti povod za čišćenje hrama našega srca, istodobno uklanjajući ono što u njemu pravi nered i ono što ga zavarava. Isusova gesta je za nas spasonosna. Poziv je to na jednostavnost, na budnost, čistoću, nenavezanost, obraćenje, kako i u našoj molitvi, tako u našoj liturgijskoj praksi i u čitavom našem kršćanskom životu, kod kojeg uvijek postoji rizik da se upadne ono trgovanje u razne užitke, ugađanje samome sebi. U ovoj korizmi pozvani smo prepoznati što je to u našem srcu što ga bespotrebno opterećuje. Iako možda samo po sebi nije loše ili je čak i bilo dobro u jednoj fazi našega života. No, sada se toga trebamo riješiti, jer samo usporava naše putovanje. Možda se čak radi o grijehu i nekoj sklonosti na grijeh. Tada možemo razumjeti ovaj Isusov žar s kojim čini ovu gestu. U Bibliji znamo Božji gnjev označava nespojivost čovjekova grijeha sa Božjom svetošću. Otjerajmo sve to iz našega srca. Naš bič bit će upravo želja da služimo Gospodinu, dajući mu u potpunosti svoje odluke da prekinemo s ovom ili onom lošom navikom, sa ugađanjem samima sebi, oslonjeni samo na milost Božju koju ćemo crpiti žarkom molitvom. U to je uvjerena i sveta Terezija koja nam poručuje: sve se sastoji u tome da mu se predamo kao nešto što je njegovo, sa svom odlučnošću, i da mu omogućimo da može dodavati ili oduzimati, kao od nečega svoga. Njegovo veličanstvo ima to pravo, nemojmo mu ga uskratiti. A budući da on neće prisiljavati našu volju, uzima ono što mu dajemo, ali ne daje sebe u potpunosti dok mu mi sebe ne predamo u potpunosti. Želja za oslobađanjem od svega suvišnoga
čak i ako je u potpunosti od Boga, sadrži i neki gnjev koji nije Božji. To može biti možda zadovoljstvo samim sobom, koje isto tako vodi u smrt ili u nekakvo, kako kaže ovdje autor, uvrnuto idolopoklonstvo, neko idolopoklonstvo praznine. Određene izjave o praznini u molitvi, određeni ikonoklastički stavovi u kojima se obred i molitva, vjera i religija pojednostavljeno stavljaju jedno nasuprot drugom, možda imaju veze s tim. Dekalog, 10 Božjih zapovjedi, koji povezuje idolopoklonstvo i nedostatak poštovanja prema bližnjemu, govori da će kriterij naših stavova, pa čak i onih religioznih, uvijek biti bratska ljubav. Ako moj religiozni stav našteti mome bližnjemu, on nedvojbeno nije toliko baš religiozan. Žar nije bijes, Božja ljubav je vatra koja unatoč tome umiruje i ujedinjuje. Još jedan značajan element našeg evanđelja jest njegova pashalna dimenzija. Za razliku od sinoptičkih evanđelja, koja ovaj događaj smještaju neposredno prije Isusove muke, sveti ga Ivan stavlja na početak njegovog javnog djelovanja, odmah nakon čuda u Kani. Međutim, njegov pashalni karakter već se jasno izražava spominjanjem židovske pashe i Isusova uskrsnuća od mrtvih. Isus ovdje govori o hramu njegovoga tijela. To je od velike važnosti na našem putovanju koje nas priprema za Uskrs. Naša korizmena čišćenja imaju smisla samo ako služe za veće prihvaćanje, čvršće vjerovanje i bolju proslavu uskrsnuća, odnosno pobjedu božanskog života. Na samim temeljima našeg duhovnog života događa se pražnjenje i punjenje, mogli bismo reći. Pročišćenje i korizma jasno pozivaju na ovo pražnjenje od samih sebe, od svega ono nevaljanoga. Ali to ima smisla samo ako je učinjeno zato da se primi još veća punina, i to onoga života koji Bog daje. Stoga ovo evanđelje isprepleće događaje Isusove riječi, citate i Svetog pisma u jednu smislenu cjelinu. Za nas je to poziv da strpljivo nastavimo razmišljati o Svetom pismu, koje u svjetlu događaja i riječi koje smo čuli, te onog što izvire iz našega srca, daje smisao našemu životu. Naš put kroz zamak duše vodi nas do trećih odaja. Terezija nas hrabri, ali poziva i na razboritost. Ona kaže, blago onima koji se boje Gospodina. Počela je naša korizma, vrijeme je da se ide još dublje. Ovo su odaje urednih duša, kako ona kaže. U njima je sve uredno. Uistinu su napredovale. Čini se kao da im nije ni potrebno čišćenje. Međutim, Isus im svojim bićem donosi spasonosan nered. Ove treće odaje pozivaju nas na svetu ludost, Božju ludost, ludost ljubavi i besplatnosti. Poslušajmo sada svetu Tereziju. Vratimo se na ono što sam počela govoriti o dušama koje su ušle u treće odaje. Nije mala milost to što im je Gospodin udijelio pomažući im da pobjede prve poteškoće. One sada, a takvih dobrotom Gospodinovom držim ima mnogo na svijetu, gorljivo žele ne uvrijediti Gospodina, pa se čuvaju i lakih grijeha. One rado čine pokoru, imaju svoje vrijeme za sabranost, dobro koriste vrijeme, vježbaju se u djelima ljubavi prema bližnjemu, vrlo su umjerene u govoru, oblačenju. One koje imaju obitelj jako dobro upravljaju kućom. Može im se zavidjeti na ovom njihovom stanju. Kako se čini, nema ničeg što bi im moglo zapriječiti ulaz do posljednjih odaja, a sigurno im ga, ako one žele, ni Gospodin neće zapriječiti. Prelijepo je ovo njihovo stanje da ne bi privukle sve Isusove milosti. O Isuse, koja li će među vama sestre reći da ne želi tako veliko dobro, posebno nakon što je prošla ono najmučnije? Neće nijedna. Da, sve kažemo da ga želimo, ali za postati istinske Božje duše nije dosta to željeti.
Ustraje li se u toj lišenosti i ostavljanju svega, bez sumnje doseći će se ono čemu se teži. Pod uvjetom, i pazite, na to vas jako upozoravam, da se držite za beskorisnoga slugu, kako kaže sveti Pavao ili Krist. I neka se nikada ne misli da je Bog obvezan dati nam takve milosti, kao nagradu za ono što činimo. Što dakle možemo učiniti za Boga koji je tako velikodušan, koji je umro za nas, koji nas je stvorio i uzdržava nas u postojanju, ako ne da se smatramo sretnima da mu naknadimo makar malo od onoga što mu dugujemo, za ono čime nam je služio. Ovaj poziv svete Terezije Avilske poziv je na poniznost. Poniznost kao svijest o tome što smo mi pred Bogom, kao svijest o tome tko je Bog koji nam ništa ne duguje, kao radostan pristanak na ono što jesmo. Ono što nas blokira, što majka naglašava, jest vjerovanje da je Bog nama dužan. To dolazi na primjer kada molitva postane suha i, šire gledano, povodom naših razočaranja, kada manje ili više potajno optužujemo Gospodina da nam ne odgovara, da nam ne daje svoju milost. Ova su iskušenja presudna i pozivaju nas na besplatnost i potpuno predanje. Bog nam ne duguje ništa. Mi ga ne volimo zbog toga što nam on nešto daje, a on nam ne daje nešto zbog naše ljubavi prema njemu. Dakle, ovdje se radi o potpunom čišćenju i oslobađanju i od takvih krivih predodžbi o Bogu. Sveta Terezija nastavlja. Ove duše osjećaju da ni zbog koje stvari na svijetu ne bi učinile nikakav grijeh. Mnoge od njih ne bi učinile svojevoljno čak ni laki grijeh. Vide da dobro koriste svoj život i svoj imetak, ali ne znaju strpljivo podnositi da nailaze na zatvorena vrata kraljeve odaje, čim se podanicima smatraju, a to i jesu. Ali ne razmišljaju da zemaljski kraljevi imaju mnogo podanika u službi, te da ne mogu svi ući u njegove odaje. Uđite, kćeri moje, u nutrinu, u sebe same. Ne obraćajte pozornost na svoja mala kreposna djela, jer ste već kao kršćanke dužne činiti i mnogo više. Budite zadovoljne time što ste podanice Božje. Ne zahtijevajte više od toga, da se ne izlažete riziku ostati bez ičega. Gledajte svece koji uđoše u odaju svoga kralja, pa ćete vidjeti kolika je razlika između njih i nas. Ne tražite ono što niste zaslužile. Uistinu, nakon što smo vrijeđale Boga, ne bi nam smjelo ni pasti na um da imamo pravo na nešto, pa niti ako smo mu puno služile. O poniznosti, poniznosti! Ne znam iz kojega razloga ne mogu prestati vjerovati da se ove duše zbog nedostatka u poniznosti toliko žaloste zbog suhoća koje podnose. Ponavljam da ne govorim o onim velikim unutarnjim mukama koje sam gore spomenula, koje su puno više od jednostavnog nedostatka osjećaja u pobožnosti. Prokušajmo same sebe, sestre moje, ili još bolje, neka nas prokuša Gospodin, jer on to zna jako dobro učiniti usprkos sve naše odbojnosti. Promotrimo sada ove duše tako dobro uređene, pogledajmo što one čine za Boga, pa ćemo odmah vidjeti da nemaju razloga žaliti se na njegovo veličanstvo. Nerado koristim riječ služio, ali je zbilja tako. Tijekom cijelog svoga života Gospodin nije drugo radio doli služio, a mi da se usuđujemo tražiti od njega slasti i darove. Ovaj poziv svete Terezije na besplatnost i gorljivost ujedno je i poziv na velikodušnost i na neobraćanje pozornosti na svoja mala kreposna djela, kako ona kaže. I nastavlja. Pokore koje čine ove duše su tako dobro odmjerene kao i cijeli njihov život. Jako drže do života. Kažu da njime mogu služiti Gospodinu, a sve to nije loše. Tako i pokoru čine veoma razborito, da ne naškode zdravlju. Nemojte se bojati da će se ubiti pokorom. U ovome su njihove oči do kraja otvorene,
a njihova ljubav još nije takva da im oduzme razbor. A ja bih htjela da se ne zadovoljimo ovim načinom služenja Bogu. Uvijek tako sporo, korak po korak, jer nećemo nikada doći do cilja. Pa ipak smatramo da hodimo, te da se i umaramo. Jer vjerujte, to je naporan put. Bit će velika stvar ako ne zalutamo. Dolazimo do trećeg dijela ovoga današnjega razmatranja, koji nosi naslov Putovanje kroz korizmu se produbljuje, a gdje se mi nalazimo na tome putu. Današnja liturgijska molitva ponavlja 3 osi koje je dala pepelnica i kaže ovako: rekao si nam kako se izliječiti od grijeha, Gospodine, postom, molitvom i milostinjom. Poslušaj priznanje naših slabosti. Svjesni smo svojih mana, strpljivo, s ljubavlju nas pridigni. Upravo u svojoj molitvi pozvani smo na besplatnost. Čak ako je naša molitva suha i čini se beskorisnom, ona je prije svega susret i prisutnost pred Gospodinom. Onaj bič koji Gospodin drži u svojoj ruci označava prijeko potreban post od udobnosti i trgovanja naših ili ugodnosti koje nas sprječavaju da idemo dalje. Ljubav prema bližnjemu naglašava se na kraju trećih odaja sa posebnim izazovom za ove uredne duše, kako smo rekli. Možemo puno naučiti upravo od onih koji nas skandaliziraju, kako kaže Sveta Terezija. Poslušajmo još jedan kratak tekst iz Zamka duše. Gledajmo svoje nedostatke, ne zaokupljajmo se tuđima. Svojstveno je ovim osobama koje su ovako razborito uredile svoj život čuditi se svemu. A možda bi u onome što je najvažnije mogle puno naučiti od onih kojima se čude. Možda ih i nadmašuju u vanjskom pribranom držanju i u čednosti ophođenja. Ama kako to bilo dobro, to nije ono najvažnije. Nije razborito htjeti da svi hode našim putem. Još manje poučavati druge putu savršenstva kad se niti ne zna što je to. Iako su ovake želje za dobrom bližnjega od Boga nadahnute, pri tome možemo učiniti mnoštvo pogrešaka. Zbog toga je bolje držati se onoga što kaže naše pravilo. Nastojati živjeti uvijek u šutnji i nadi. Bog će se brinuti za duše drugih, a mi ćemo im biti korisniji ako nastojimo preporučiti ih Gospodinu. Neka je On blagoslovljen uvijeke. Hvala vam na sudjelovanju u ovim duhovnim vježbama. Želim vam svima Božji blagoslov i zagovor Svete Terezije Avilske.